Dobar dan, dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pravimo kuglice od suhog voća. Ja sam ovdje pripremila sastojke, a to je 200 g suhih šljiva, 80 g badema, 100 g oraha, 170 g suhih smokava, 2 kaške pekmeza od šljive i 100 g čokolade za kuhanje. Pratite postupak pripremi. Priprema kuglica je laka i jednostavna. Pripremili smo sjeckane suhe šljive, sitno smo isjeckali i sad stavljamo sve u jednu posudu. Također i suhe smokve. Sve ćemo ovo sjediniti. Sitno sjeckane orehe, ne previše sitno. Sjeckane bademe. To smo malo sitnije jer se badem osjeti. Ovo ćemo malo promiješati. I na kraju ćemo dodati pekmez od šljive kako bi se smjesa sjedinila. Smjesa je spremna za oblikovanje kuglica. Sad ćemo pripremiti ili orehe ili bademe sjeckane i otopili smo čokoladu. Jedan dio kuglica ćemo uvaljati u otopljenu čokoladu. Jedan dio kuglica možemo uvaljati u umjevene orehe ili bademe. Kuglice su spremne za posluživanje. Ukoliko vam se ovaj recept sviđa, ostavite jedan like, napišite komentare i svakako pratite kanal Moj kutak za sve nove obavijesti. Prijatno vam želimo i puno pozdrava!